Jesu li vladine mjere zaista usmjerene prema svima i pomažu svima jednako? Poseban je problem Dalmacija gdje se većina ljudi grije na struju. Tamo se neće moći ostvariti ona niža ograničena tarifa. S nama je ovog trenutka Vesela Šegvić. Vesela, što kažu u Splitu, na koji način smanjiti račune ako se ljudi griju na struju i neće uspjeti potrošiti onaj limitirani dio struje koja se plaća po nižoj tarifi i cijeni? Tako je, Tihomire, većina ljudi u Dalmaciji, većina kućanstava, ali i naravno i gospodarstvenika koji su obuhvaćeni ovom mjerom, paketom mjera u iznosu od 21 milijardu kuna koji bi trebao pomoći i građanima, ali i gospodarstvenicima da lakše predbrode ovo povećanje troškova života i zapravo s naglaskom na cijene energenata. Kako će to podnijeti i kućanstva i gospodarstvenici u Dalmaciji? Razgovaram sa mojim današnjim gostom, Nenadom Kurtović, članom udruge Splitski potrošač i zapravo specijalistom za kupoprodaju električne energije. Gospodine Kurtović, ako se uzme u obzir granica koju je postavila vlada i ako kućanstva u 6 mjeseci potroše do 2500 kWh, koliko će zapravo rasti računi onima koji prekorače tu potrošnju? Da, cijena za ovih 2500 kWh ostaje ista i ona je primjenjuje se i kod ovih koji prođu tu količinu od 2500 kWh. Prosječna potrošnja kućanstava u Dalmaciji u zimskom periodu negdje oko 700 kWh mjesečno i kad se to pogleda, pretvori u odnose nove tarife, to je negdje oko 450 kuna će više platiti za ovih 6 mjeseci. Kažem, govori se o prosjecima, postoji i oni kojima će to biti 1000 kuna onaj više. Ali suština priče je ovdje da smo mi dovedeni u situaciju da nas se prisiljava štediti, a da mi u stvari više mogućnosti za uštede nemamo. Jer 2500 kWh je praktično donja granica za osnovnu egzistenciju u kućanstvu. Obzirom na to, je li vlada onda ovim mjerama zadovoljila građane u Dalmaciji obzirom da se ovdje ne koristi ni prirodni plin, a nemamo ni toplane? Pa da, tu dolazimo od onog drugog suštinskog pitanja, da su mjere dovedene u stvari na snagu zbog rasta cijene prirodnog plina. Onaj ko konzumira prirodni plin direktno ili indirektno kroz toplane, zaštićen je na način da je cijena zaustavljena i uz nisu mirni sljedećih 6 mjeseci. Dok uzimo mi koji koristimo električnu energiju, samo dijelom dobijemo tu električnu energiju iz termoelektrana na plin, nama je zaključen model koji u stvari nas na određeni način onaj kažnjava. Mislim da to nije pravilno onaj primijenjeno, pogotovo što je propušteno kazati koliko je u stvari vlada uštedila onima kojima su oni vlasnici. Znači, klinički bolnici, centri, škole, policija, carina i tako dalje, njima je cijena skinuta sa 1,5 kune na 40 i nešto lipa i sad će u stvari poduzetnici iz te grupacije, a jako ih je puno, plaćati jeftinije električnu energiju nego ova kućanstva koji se sankcionira preko 2500 kWh. To je jednostavno principijelno nije dobar pristup. Kućanstva mogu plaćati više nego poduzetnici, ali to mora biti sva kućanstva. Ali ne ovako da se izvuče jedna grupa bez ikakve osnove u energentu koji oni koriste, odnosno izračunu cijene. Mislim da je to loša odluka i da je bilo najbolje taj dio odluke, a to je stavak, mislim da je 5. članka 2, jednostavno brisati i pustiti kućanstva da zimu prežive svi zajedno na isti način. Dakle, ponovno sve pada na leđa građana i nas običnih ljudi. Da, ovdje u ovome dijelu, kaže što se tiče električne energije, baš za nas priobalni dio, tu se radi otprilike i tu da jednu stvar demantiram koja je vrlo bitna. Stalno se govori o jednom malom postotku tih kupaca. Tih kupaca koji troše i spadaju u visoka i vrlo visoku potrošnju kućanstava ima u Hrvatskoj 15,3%. Uglavnom su oni u Dalmaciji. Ali što je suština? Suština je da oni troše 44% energije od ukupne energije koje HEP isporuči kućanstvima. Znači, radi se o ogromnoj količini energije i radi se o vrlo velikom iznosu u kunama. To je negdje oko 160 milijuna kuna bi ta kućanstva platila više nego što treba. Ti 160 milijuna kuna da je vlada prebacila uz ovih 3 milijarde i 100 ili negdje drugdje, mogla je proći bez toga da se uopće ova priča ne stvara. A drugo, posebni je problem što su opteretili HEP. HEP mora mijenjati cijeli sustav akontacija, cijeli sustav naplate, da li ima za vremena, kako će to sve skupa ispast, to valja vidjeti.
Dakle, HEP će morati puno toga podnijeti i morat će puno toga zapravo prebaciti na sebe. Hoće li HEP i može li HEP to izdržati? Pazite, parametri koji su se sad uzeli u izračune, uzeli su se vjerojatno prema nekim prosjecima očekivanim. Taj udar što dobiva HEP zato što je blokirana toplinska energija, to je najviše, i ovaj dio što je blokirana cijena kućanstvima, to su ogromna sredstva onaj za HEP, jer to se radi samo o sredstvima koji se plaćaju za energiju, to je dio cijene, to je 40% od ukupne cijene što se onaj plaća. A drugo što mi još ne znamo, a niti se ne pripremamo, da nama može biti situacija da imamo lošu hidrologiju i sljedeće nekoliko mjeseci, znači naše hidroelektrane ne rade, moramo skupo onaj uvoziti. Isto tako možemo imati još zimu koja može početi prije nego što bi je eventualno očekivali, i sad ćemo se naći u dodatnim problemima, a o tome se de facto ništa ne govori. A drugo što je bitno, ne govori se što nas čeka od prvi četvrtog je tu, to je 6 mjeseci kad se hoće ove stvari izbalansirati, rokovi su jako, jako onaj kratki za realizaciju nečega. Koliko je situacija zabrinjavajuća? Pa ja osobno bi se svrstao onu grupu da bi bio lagani pesimist, ne onaj krajnji. Odlično je što je vlada ovo sve uradila, da se razumijemo, radi se o ogromnim novcima, ali ništa nas nisu naučili iz ovoga što bi mi trebali kao poduzimati da bi štedjeli. Mi ne znamo koje podatke onaj trebamo zaštititi da bi došli do toga. Ne bi bilo uopće loše, sad od 1.10. nadalje, da se kroz medije, centralne informativne emisije na nacionalnim televizijama objavljuju jednostavno podaci, da se kaže mi smo jučer proizveli u Hrvatskoj toliko, vezli smo toliko, zbog toga smo izgubili novac toliko. Ako uštedimo toliko, prošli smo bolje. To je nešto što mislim je minimum da bi ljudi uopće znali oko čega se ova priča vrti. Jer ljudima je nepoznanica šta se to u stvari zbiva, neke burze, nešto ovo, nešto ono. Mislim da je vrijeme da ih educiramo i tako ćemo sebi najbolje pomoći, plus normalno da ulažemo u svoje izvore, da budemo neovisni o proizvodnji električne energije, odnosno uvozu. Evo i za kraj, imaju li onda dalmatinska kućanstva prostora i načina za uštedjeti? Evo, sa strane udruge potrošača, postoji li još nekakva mogućnost kako da građani uštede? Bez dodatnih ulaganja ne postoji. Ova količina od 2500 kWh za 6 mjeseci je dostatna da se jedna prostorija ugruje do ugodnog boravka, da se ugruje kupatilo kad se treba, znači to imamo već 2 grijača uređaja, i da se pripremi onaj topla voda. To sve skupa kad se iskalkulira je nedovoljno za sve drugo. A i kažem, ovo sve ovisi o tome kakva će onaj zima biti. Nema, nažalost nema, to je premala količina, a inače je problem te energetske statistike. Vi u Hrvatskoj imate registrirano 2 milijuna i 300 tisuća kućanstava, a u stvari u 1.450.000 kuća i stanova se živi. Na to se trebalo koncentrirati da se njima pomogne, a ovaj drugi u krajnju ruku može i platiti više. To je druga nekretnina, apartmani i nešto što komercijalno se koristi. Mislim da taj potez sve skupa nije izanaliziran dovoljno kvalitetno, ni energetski, ni socijalno. Mislim da se to moglo bolje odraditi. Gospodine Kurtović, puno hvala na gostovanju. Molim, hvala i vama. Evo ga, čuli smo struku. Čini se kako vlada nije zadovoljila sve građane Republike Hrvatske, poglavito Dalmatince koji se uglavnom griju na električnu energiju. Dakle, ovdje se ne koristi ni prirodni plin, ni dakle toplane koje imaju na sjeveru Hrvatske. Toga ne postoji u Dalmaciji i čini se kako će se zapravo Dalmatinci mučiti sa cijenama električne energije i s računima koji će im stizati ove zime. Dakle, zime koja nam stiže uskoro, a ima li još prostora i hoće li vlada reagirati na apele ovih stručnjaka, to ćemo još vidjeti. O temi kako preživjeti zimu u Dalmaciji i cijenu električne energije analizirala je naša Vesela Šegvić sa svojim gostom. Hvala ti, Vesela.